Dobar dan, draga djeco! Danas sam s vama ja, ko me ne zna, ja sam Lara, trenerica, ili u kapoeiru poznata kao Sigaha, inače to znači cvrčak. Nadam se da ste nam svi dobro. Evo, ovo je naš drugi video. Prvi video je napravio trener Tito, kao što ste ga gledali, ja se nadam, i da ste nešto naučili i da ste to izvježbali. A danas ćemo vam pokazati osnove kako se svira atabaki. Ovo što je predamnom nije atabaki, zato što za razliku od vas atabaki je u školi. Ali ovdje danas imamo kongu koja će nam dobro poslužiti, ali isto tako ovdje imam različite rekvizite koji se sigurno mogu naći i u vašem domu, pa možete vježbati na njima, tako da nema izlike. Evo, započet ćemo. Isto je kao i sa panderom. Imamo, znači, 4 udarca, to jest 3 udarca i 1 i pauza. Atabaki se svira sa rukama i to sa obje ruke, sa dlanom i sa... Dobro, evo sad ću pokazati. Znači, prvi udarac imamo rub atabakija i tu se izvodi prvi udarac. Sa ovim tu dijelom, kao što vidite, ovako malo savijete ruku i onda lupite tako sa ovim tu srednjim dijelom šake. Sad je to malo morate izvježbati zato jer taj udarac mora biti čvrst, ali opet s jedne strane i opušten. To jest ovi gore prsti vam moraju opušteno lupiti. Ali ovaj tu donji dio mora biti čvrst, ne možete. Znači ovako malo sklopite ručicu, kao šakicu, i onda gledajte da s ovim udarite u ruku. I to ovako zvonki glas. Malo ovako probate više puta. A drugi slep se zove udarac je sa cijelom šakom u sredinu. Znači imamo ovaj sa strane zvonki i slep u sredini. Kao što ste primijetili, stalno mijenjam ruke. Znači, ako sam krenula sa ovom tu, to je moja desna, krećem 1, 2, 3 i onda sad ponovo jedinicu krećem sa lijevom rukom sada. 1, 2, 3 i onda zamijenim. Brojite i držite da vam to bude jednaki ritam, ne da krenete sporo pa onda negdje ubrzate. Znači kontinuirano, jedan srednji, kako vam paše, uhvatite ritam. Eto, to je sada sa kongom, ali ako nemate kongu, imate doma sigurno jedan ovako kablić. Ovaj kablić se već pojavio u prvom videu sa trenerom Titom i to je služio kao pandero. Razlika između pandera i tabakija je ta, kao što vidite, u veličini, a onda time i u zvuku. A tabaki ili konga u ovom slučaju će zvučati dublje, pa onda morate birati neke predmete koji su veći. Pandero ste birali nešto, knjiga, poklopac od lonca, nešto što vam je stalo u ruku. A ovo tu će nešto što vam ovako stane i ja stavim između dva koljena, jer vam trebaju biti slobodne obje ruke. I ovo je ovako malo dublje, tako da vam to zvuči. Ovo isto ima super rub, pa isto možemo vježbati. Nećete to tako zvonko osjetiti kao na atabakiju, ali zato kad se vratimo treninzima i kad onda dođete pred pravu kongu ili atabaki, onda ćete moći vidjeti te detalje. A za sada samo vježbajte. Znači kad rupam ovdje u rub, nije mi ruka ravna, nego mi je ovako malo šakica stisnuta. Znači može se i na ovome. Zatim evo imamo tu i jednu stolčić. Isto, vi si vidite koji vam predmet najbolje paše. Evo, ovaj nije okrugli, a opet se može svirati. Onda šta imamo još ovdje? Evo ga, ovaj poznati prijatelj, to jest ovaj drugi dio od onoga od pandera, tamo je bio poklopac, a ovo je donji dio, cijeli lonac. Isto okrugli. I on će, mislim da će on super zvučati, jer je zvonki je.
možete čuti i osjetiti razliku između ovog rubnog udarca, vidite kako odzvanja, i ovog u sredini slep. On zatvori, ko šamar. 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4, eto, tako da ako imate lonac, to će biti najbolje. I ako nemate lonac, sigurno imate neku kutiju doma, da li to bilo od cipela ili evo tu je od igračke. Tako da, isto si namjestite kako vam paše, da li ovako po dužini, vi vidite. Isto se dobro čuje. Izvuči. Još jedan imamo, što sigurno svi doma imate, ako nešto od ovoga što sam pokazala nemate, a to je stolica. Isto savršeno sredstvo za vježbanje. Znači 2 ruke i vježbate ovu izmjenu. Ako krećem sa, prvo krećem sa desnom, sredina, sad ću krenuti sa lijevom. I tako mijenjam. 2, 3, 4. Zapravo vam prirodno to tako dolazi. Ovdje u sredini baš ono slepamo, to jest ošamarimo. Pam, pam, pam. I tako dalje, i tako dalje. Ako vi imate i našli ste nešto što još može poslužiti za sviranje, možete nam slobodno to poslati i kako vi vježbate i na čemu vi vježbate, bilo bi nam jako drago. A sada ide i jedna pjesma, tu pjesmu sigurno svi znate. Oj sin, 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 oj nao, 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 o da, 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 o ne, ne, ne. Pa ću sada to otpjevati uz pratnju na atabakiju, tako da to možete onda i vi vježbati. Uz Donu Mariju, naravno. Možete sada kombinirati, imate 2 pjesme. Eto, vrlo jednostavno, neću ući puno u detalje, naravno da tu ima još riječi i to ćemo staviti za level 2. Još sam vam nešto htjela reći, ali eto, zaboravih pa možda drugi put. Nadam se da vam je ovo bilo korisno i zabavno. Sad ste sjetila što sam vam htjela reći. Nadam se da ćete ovo vježbati, zato jer jedva čekam da kad dođemo u dvoranu i napravimo hodu, da onda to bude onako kako treba, jer ćete sada više vas znati svirati ako vježbate i onda će to imati više nas priliku igrati i stvorit ćemo super dobru energiju i bit će odlična igra. A onda kad se vratimo, to će baš ono biti super. Evo, ja se već sad ježim i uzbuđena sam, tako da, dragi moji, budite mi dobri, vježbajte i budite sretni, pametni i zdravi. Ćao!